Idete u predivnu Boku Kotorsku, taj prirodni kutak neba na zemlji. Čekaju vas 4 gospina svetišta, više od 90 crkava i kapelica u kojima se barem jednom godišnje slavi misa. Čekaju vas sveci i blaženici, miljenici Boke. Poručili su među ostalim svome novom biskupu svećenici Kotorske biskupije. Naša biskupija možda je mala, no ona je dio velike crkve, jedne svete katoličke i apostolske. I to je snaga koja povezuje, reći će biskup Ivan Štironja. Ostanite uz našu emisiju, dragi slušatelji, i poslušajte razgovor. Miris zavičaja. Nedjeljom popodne u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Dragi slušatelji, Radio Postaje Mir Međugorje, srdačan pozdrav. Gost današnje emisije Miris zavičaja je novi kotorski biskup Monsignor Ivan Štironja. Srdačno vas pozdravljam, oče biskupe, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli i čestitke u povodu svih ovih događanja proteklih mjeseci koji su se zbili u vašem svećeničkom i biskupskom životu. Vas da bude hvaljen Isus bio i Marija. Lijepi pozdrav vama u studiju kao i svima onima do koji će doći ovaj moj glas. Podsjetimo naše slušatelje, vijest o vašem imenovanju novim kotorskim biskupom stigla je 22. prosinca prošle godine. Onda se čekala vijest o ređenju, biskupskom ređenju koje se trebalo držati u Kotoru, međutim zbog svih nam poznatih razloga prebačeno je u Mostar, odnosno držalo se u Mostaru 7. travnja. Ustoličenje je bilo na blagdan blažene Ozane Kotorske u Kotorskoj katedrali. I evo nas sada u tjednu kada slavimo i svetoga Leopolda, sve to nekako vezano uz zaljev hrvatskih svetaca. Pa jesu li se pomalo već slegli dojmovi i već vidjeli gdje ste i što vam je činiti? Evo, svakako želio bih zahvaliti dragom Bogu da je sve proteklo u najboljem redu, svečano i dostojanstveno, unatoč evo tim nekim poteškoćama koje su bile ispred nas vezane za pandemiju i stanje bolesti COVID-a. Evo to je, kako ste i rekli, bio uzrok, dakle sva ta komunikacija između mjesta, općina, stanje u Crnoj Gori koje je bilo pogoršano, potom to stanje se pogoršalo i u Bosni i Hercegovini, ali evo Bogu hvala, možemo reći da je sve dobro prošlo i ređenje u Mostaru i ustoličenje u Kotoru. Na nama je dakle zaista visjela ta jedna zavjesa, jedne sumnje, neizvjesnosti. Ma možemo reći da je to bila svojevrsna kušnja i upozorenje da se ne okupiramo nekim vanjskim vještavilom, nego da sačuvamo dostojanstvo i okvire duhovnosti i svetosti sakramenta svetoga reda. Evo, kako ono kažu, nije svako zlo za zlo. Zato i na ovo sve ne gledam nekako negativno. Evo, kao što rekoh, jedna kušnja koja nam je i davala nekakve orijentire da pođemo i prepoznamo onu nutrinu i dubinu samoga reda punine svećeničkoga poziva. Zato mogu reći samo zahvalan sam Bogu i svima onima koji su na bilo koji način sudjelovali u organizaciji toga čina u Mostaru kao i u Kotoru. Zaista je veliki broj onih koji su željeli biti i na jednom i na drugom mjestu, ali evo nismo mogli zbog okolnosti i uputa koje smo imali od stožera. No zato na poseban način zaista odajem i priznanje i zahvalnost medijima, osobito TV i radiju, koji su to prenijeli i približili događaj, stavili ga u obiteljsko ozračje, to jest učinili ga dostupnima svima onima koji su to željeli preko malih ekrana ili preko radija. Evo, predlažem da ponešto više o vama doznamo, da vas malo bolje upoznamo. Dakle, vi ste svećenik Trebinsko-Markanske biskupije. I kako je tekao vaš svećenički put? Bilo je tu, čini mi se, više odredišta,
kao da ste se odazivali kamo god vas je vaša služba zahtijevala i slala. Bili ste i misionar u Tanzaniji, pošli ste i do naših ljudi u Kanadi, bili ste i u Padovi, pa i u našim hercegovačkim župama. Kako je to sve izgledalo tijekom vašeg svećeničkog života? Pa sada kada gledam unatrag, zaista može se reći da je puno toga se prošlo, puno kilometraže, ali evo Bogu hvala na tome velikome daru, milosti, da sam mogao evo, nekako osjetiti i duh Evrope, gdje sam rođen ponekao zaređen i tako dalje, ali isto tako da sam imao tu milost otići u daleke misijske krajeve, u Afriku, konkretno u zemlju Tanzaniju, biskupiju Iringu, gdje sam dijelio radost, mogu samo reći, s našim hrvatskim misionarima koji nas je tih 80. godina bilo desetak u Tanzaniji, dakako i otprilike 200-tinjak u misijskim krajevima kada je u pitanju evo, crkva u Hrvatskoj, toliko je imala u to vrijeme misionara. Dakle, često se govori samo o tim nekim poteškoćama, međutim, to je zaista jedno bogatstvo i jedna širina crkve koju čovjek osjeća baš kada ode, kada se odvoji od svoga doma i ode u neke krajeve poput Afrike, evo isto tako i poput Kanade. Sve to jedno lijepo iskustvo za koje sam zahvalan dragom Bogu. Vijest o imenovanju za kotorskog biskupa zatekla vas je u Studencima u svetištu Presvetog srca Isusova ovdje u Hercegovini. Kako ste reagirali, što ste znali o kotorskoj biskupiji, kako je to teklo dalje? Da, upravo u Studencima u svetištu Presvetog srca Isusova zatekla me vijest da je Sveti Otac odlučio imenovati me kotorskim biskupom. Moj prvi susret s Bokom bio je prije otprilike 40 godina. Tada sam bio u Sjemenišnoj gimnaziji u Dubrovniku kod otaca Isusovaca, koji su ujedno ovdje u Boki vodili i pastoralno se skrbili za otok Gospe od milosti. I oni su sve donedavno držali taj otok. Tu smo dakle svake godine kao sjemeništarci dolazili, a potom je i moja generacija bogoslova iz Sarajevske bogoslovije imala svoje duhovne vježbe za đakonsko, a potom i za svećeničko ređenje. Zapravo sam i poslije toga prigodice dolazio u Boku. A prije 15 godina boravio sam u Herceg Novom nekoliko tjedana na zamjeni, pomažući upravo u pripremi blagdana svetog Leopolda. No posebno mogu reći da mi je draga uspomena na studiji liturgike u Padovi, gdje sam vrlo često i po nekoliko puta tjedno hodočastio svetom Leopoldu u to svetište i rado molio u prostoriji u kojoj je svetac nekoliko decenija svakodnevno ispovijedao. Mogu reći da su to za mene bili zaista povlašteni trenuci predaha, na neki način punjenje baterija i radosni susret s Bogom u tišini toga hrama, svetišta svetoga Leopolda. Evo to mogu reći zaista da je posebno jedno iskustvo gdje sam se družio sa svetim Leopoldom i crpio onu snagu koju je on širio za vrijeme svoga života, posebno kada je u pitanju sveta ispovijed i sjedinjenje kršćana. To je jedan svetac zaista za kojega se može reći da je svetac pomirenja, odnosno svetac ekumenizma. Poseban dakako lik, ali lik koji je nikao iz jedne brojne obitelji i dobio je ime Bogdan, zaista kao od Boga darovan ovome svijetu, ne samo Boki, nego i crkvi Božjoj. To jedno prijateljstvo s njime i to jedno bogatstvo duha, evo želio bi svim svećenicima i svim vjernicima, dakako svećenicima ponajprije da strpljivo ispovijedaju, to jest mire ljude s Bogom i pozivaju na pomirenje, ali isto tako i sve vjernike da rado idu na svetu ispovijed, jer to je jedan posebni trenutak kada smo u zagrljaju Božjem. Baš bi to želio naglasiti, vrijednost svete ispovijedi i vrijednost obiteljskog života. U obitelji otac i majka,
svojim primjerom i svjedočanstvom potiču djecu na svetu ispovijed, dakle oni koji su otvoreni ne samo životu, to jest djece, nego i životu onom milosnom koji nas povezuje s Bogom i vodi u vječno kraljestvo. Evo da to svjedočanstvo prenesu na svoju djecu. To je itekako važno, a u tome zasigurno može nas zagovarati Sveti Leopold, svetište Svetog Leopolda. Nekako me ono vuklo uvijek zbog te tišine, zbog te diskrecije jedne. Ljudi dolaze, zanimljivo im je tijelo koje se čuvalo u crkvi, u tome svetištu, tijelo Svetog Leopolda. Međutim, mene je daleko više privlačila uvijek ova prostorija u kojoj je Sveti Leopold decenijama i godinama, to jest svakodnevno ispovijedao i do 12 sati, pa neki kažu i više. Evo ta jedna tišina, ta jedna, da tako kažemo, privlačnost ili magnet njegova srca i njegove jednostavnosti i poniznosti bilo mi je nekako poseban izazov. Jer ako se prisjetimo samo, ta je sobica i sad onakva kakva je bila kada je on tu boravio i ispovijedao. Neki mu pripisuju da je i znao prorokovati. Među ostalim se govori i o tome kako je prorekao bombardiranje, padove i rušenje, uništenje toga samostana. I zaista to se dogodilo. On je rekao da će samostan biti srušen, ali da će ostati ta prostorija, ta sobica u kojoj je on ispovijedao, da će ostati kip i križ koji se i danas nalaze, kip Blažene Djevice Marije. I to se tako zaista dogodilo. Evo tu nekako kao svećenik koji misli da se isplati radi jedne svete ispovijede i radi jedne svete mise zarediti i biti svećenik, evo, to mi je nekako u središtu uvijek bilo da se napojim, nadahnem, odnosno da se odmorim u toj blizini Boga uz samoga Leopolda, gdje sam uvijek osjetio onu njegovu podignutu ruku u znak odrješenja, odnosno spremnosti da strpljivo i ponizno odrješuje, pomiruje ljude s Bogom. Tu sam zaista i evo iz jedne potrebe da mi svećenici budemo u ispovjedi ponizni, da budemo blagi, osjećao sam potrebu da to svakodnevno molim, što činim zapravo i sada, i to mi je nekako i danas u životu kao svećenika vrlo važno, da budemo ponizni i blagi u ispovijedi, ali isto tako odlučni u onome odrješenju, da dademo savjet ljudima da bez pomirenja s Bogom nema mira ni u nama, ni po nama u svijetu. I dalje pratite program Radio Postaje Mir Međugorje i emisiju Miris Zavičaja, u kojoj danas gostuje monsignor Ivan Štirvanja, novi kotorski biskup koji nam se javlja iz Zaljeva hrvatskih svetaca. U proteklom tjednu proslavili smo svetoga Leopolda, sveca koji je želio postati misionar i miriti kršćansku braću. No njegova ispovjedaonica postaće njegov istok. Zanimljivo je da, iako veći dio života je proveo izvan domovine, nije se htio odreći hrvatskog državljanstva. Još malo o Leopoldu, te o drugim svecima i blaženicima iz Boke, iz kraja i biskupije, nasljednice goleme kulturne i duhovne ostavštine. Istina je da je sveti Leopold težio poći na istok i misionariti tim dijelovima svijeta u kojem se osjeti ta jedna netrpeljivost između istoka i zapada. To mu je bila baš nekako želja da spoji taj istok i zapad, to jest vjernike pravoslavne i katoličke crkve upravo na ovim prostorima gdje se na poseban način oni susreću. Vele neki da je čak znao i svoju subraću poučavati hrvatski jezik, odnosno druge slavenske jezike, kako bi bili sposobni poći i misionariti tim krajevima. Sveti Leopold, kao što ste rekli, zaista nije se odrekao svoga hrvatskog državljanstva, odnosno bio je ponosan na svoje korijene i možemo reći da ujedinjuje na neki način sve te dijelove naše koji su
danas razdijeljeni u nekoliko država. Dakle, on je, njegovi su zapravo porijeklom iz Bosne, koji su došli u Dalmaciju, točnije na Cetinu, a onda su došli u Herceg Novi. Evo, zapravo, to su danas tri države, ali ima nešto što nas spaja, a to je ona krv koja teče našim žilama, na koju smo svi sigurno kao Hrvati ponosni, ali isto tako kao vjernici, katolici smo ponosni i Krist nas tu uvezuje u jedno. Evo, to je ona snaga koja je tekla iz srca Isusova, pretočila se u srce svetog Leopolda, koji je želio da se ta ista snaga prelije na sve ljude. I on je završio, ili točnije, njegovi su roditelji završili u Herceg Novom, znači u Boki, nastavili su svoj život gdje se i rodio mali Leopold. Leopold koji je imao široko srce prema svima. Dakle, vjera je u Krista, odnosno Kristovo evanđelje, ono koje nas otvara, koje ne dopušta da se zatvorimo u nekakve svoje vlastite bunkere. Iste vjere, niklo je toliko bogatstvo na ovome području Boke, neki kažu da je čak 60% toga duhovnog, odnosno kulturnog bogatstva na području Boke, bogatstva koje se danas računa kao bogatstvo Crne Gore. Dakle, možemo reći da svaki kamen progovara o toj jednoj duhovnosti, o tom jednom bogatstvu i kulturi. I zapravo, sve je to opet zahvaljujući kulturi evanđelja, kulturi Božje ljubavi koju je Bog milosno svojim duhom pretočio u srca ljudi, a oni su to pretočili i na okolinu gdje su živjeli. I zato danas govorimo o tolikom bogatstvu u Boki. Ali ne samo o nekom materijalnom bogatstvu koje nas potiče na razmišljanje i svjedočanstvo vjere nekih ljudi, nego isto tako sami ljudi. Dakle, u toj kulturi jednoj, utemeljenoj na kršćanstvu, na evanđelju, nikli su brojni ljudi koji su obilježili svoje vrijeme svetošću, blaženim životom, svetim životom. U svetog Leopolda postoje i drugi sveci koji su prisutni, koji su živjeli na ovim prostorima i dali svoj dio života, odnosno svoje srce dali, pretočili na to okruženje u kojemu su živjeli i zato mi danas govorimo o zaljevu svetaca. To je ponajprije blažena Ozana, djevojka koja je došla iz unutrašnjosti. Ako gledamo danas iz unutrašnjosti Crne Gore sa sjevera, došla je u Kotor gdje se susrela s redovnicima, dominikankama i dominikancima, a onda 50-ak skoro godina zatvorena je bila, sama se zatvorila u jednu malu sobicu, evo opet mala sobica, mračna sobica kao što je to i Leopold, gdje je molila i žrtvovala se za jedinstvo, odnosno za dobro svoga naroda. Puno se puta govori o njoj kao časnoj sestri koja je bila pomiriteljica isto tako, koja je jednostavno pomirivala ljude u raznim nekakvim intrigama, odnosno u raznim sukobima. Mirila je one siromašne i bogate. Svojim savjetom, svojom molitvom je, dakle, iako zatvorena, bila otvorena Duhu Božjemu i preko nje, iako zatvorene, Duh je otvarao srca drugih ljudi da se otvore jedni prema drugima i da žive zajedno. A na osobit način veže se uz blaženu Ozanu, obrana Kotora od Turaka, gdje je ona pozvala narod na ispovjed i na pričest, da se ispovjede i pričeste. Vidimo, opet smo u tome jednome ozračju svete ispovjedi, sakramenta, pomirenja. I ljudi su to zaista učinili, tako da Kotor nije pao u ruke Turaka, iako su bili više puta jači. Kada smo već kod sakramenta svete Euharistije, ovdje bih želio spomenuti još jednog blaženika koji je vrlo važan za Boku, a to je blaženi Graci od Mula. Pripada redu Augustinaca koji je na poseban način častio presvetu Euharistiju. Ima jedna anegdota koja se veže za njega, a to je on je rado bio u crkvi u vrijeme svete mise. Ali onda mu je jednom poglavar rekao da bi trebao u vrtu nešto uraditi. On je znao da dok radi u vrtu, da se slavi sveta misa u crkvi. I upravo taj jedan njegov osjećaj blizine s Isusom euharistijski
upriličio je čudo, tako da je on kroz zatvorenu crkvu, koju mu je duh zapravo otvorio, prepoznao u onoj hostiji koju je svećenik podizao, prepoznao malog Isusa. To jest, evo, to jedno čudo blizine Božje s nama u presvetoj Euharistiji. Dakle, evo ova tri sveca vidimo zapravo da su dvoje blaženika, blaženog Raciju i blažena Ozana, sveti Leopold, vidimo zapravo da se oni vrte u tom jednome krugu sakramenata koji nas pomiruju, sakramenata koji nas povezuju i koji nam daju životnu hranu za ići naprijed. Evo, to bi zato iskoristio danas i pozvao sve one koji nas slušaju da dođu u Boku i da se susretnu s ovim blaženicima, odnosno svetim Leopoldom. Kad ste spominjali sve ovo bogatstvo, na misiji u Mostaru, na misiji vašega ređenja, također su vas pozdravili iz Boke, iz Kotorske biskupije, kazavši kako dolazite u biskupiju koja ima koliko crkava i svetišta. Evo, to možemo spomenuti. I hoću naglasiti još jednu stvar. Dakle, kada dolazimo kao turisti, kao posjetitelji, uistinu smo zadivljeni, impresionirani tim bogatstvom i crkava i svetišta i kulture, duhovnosti. No, kako je nekako svakodnevno živjeti u takvom okružju? Mogu reći, kada me pitaju ovih dana kako se osjećam, otprilike odgovorim ovako. Što mi je najvažnije, uopće se ne osjećam strancem, osjećam se tu kao doma. Možda to me doprinosi i samo iskustvo Dubrovnika, gdje sam boravio isto tako u Starom gradu 4 godine kao sjemeništarac, kao srednjoškolac. A s druge strane, isto tako, evo što sam rekao već, majka crkva, gdje god ona, mi smo doma. Evo zato, kada govorimo o ovome dijelu svijeta, znači Kotorska biskupija, evo samo nekoliko rečenica o tome ako ste već pitali, nalazi se uz more. Dakle, ona se proteže od Prevlake, to je graniči sa Dubrovnikom, gore sjeverno sa Trebinsko-makarskom biskupijom i ovamo sa Barskom biskupijom na jugu. Dakle, doseže do Bara, jer u Baru ima jedna rječica koja zapravo je granica između Barske nadbiskupije i Kotorske biskupije. Crkava ima jako puno. Zašto? Pa zato što su mnogi mornari, to jest kapetani na raznim brodovima, moreplovci, u znak zahvalnosti Bogu što su se sretno vratili nakon nekoliko godina plovidbe, napravili bi, podigli bi crkvicu ili crkvu čak. Možemo spomenuti ovdje da je na ovim prostorima prva škola gdje su se vježbali mornari, to jest kapetani. Ima jedna župa ovdje odmah blizu Kotora, zove se Dobrota. Na tome groblju jednome pokopano je 150 kapetana raznih brodova. Evo, tu vidimo zapravo kako se živjelo u to vrijeme i da su ljudi zaista bili imućni, to jest školovani. Dakle, 150 crkava na području biskupije koja ima otprilike danas 20 župa. Djeluje, evo, 15 svećenika, tu je i biskup u miru, monsignor Ilija Janić, i evo, moja prisutnost je tu isto tako sada u ovome trenutku. Dakle, imamo 15 svećenika, sve to može izgledati kao neka mala biskupija. Međutim, želio bih naglasiti zaista da tako ne gledamo stvari, jer u ovome trenutku možda je to mala biskupija, ali je ona dio velike crkve. To jest, mi smo bogatstvo jedni drugima i gdje se god čovjek nalazi, kao što rekao, u svijetu, on je dio jedne crkve, jedne svete katoličke i apostolske. I to je ta snaga koja povezuje, evo kao što rekao, ujedinjuje posebno ove tri zemlje, Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Crnu Goru danas, jer sveti Leopold je baš obišao sve te krajeve. A onda nas povezuje i sa susjedstvom. Tu odmah s druge strane Jadranskog mora nalazi se Italija, u kojoj je boravio i blaženi Gracije, odnosno boravio sveti Leopold. Ta jedna snaga duhovna, nju bismo trebali prepoznati, snaga jedinstva i zajedništva u vjeri. I ako to živimo ponajprije u sebi, u svom srcu i to prenosimo na svoje obitelji, onda to zapravo postaje jedno bogatstvo. Tako onda
kao što su naši preci obilježili svoje vrijeme, da možemo danas reći zalje svetaca, evo dobro bi bilo da i mi obilježimo svetošću svoje vrijeme, kako bi generacije poslije nas isto tako mogle reći ponosni smo na te ljude toga stoljeća 20. 21. koji su znali živjeti s Bogom i živjeti za Boga. A na to smo svi pozvani. Da nam to bude identitet. O identitetu Hrvata u Boki Kotorskoj govorilo se ovih dana, na to hoću ukazati. Evo nekako su opet došli u fokus javnosti jer se organizirao jedan znanstveni skup. Znanstvenici su bili kod vas, zapravo je započeo u Zagrebu. Susreli ste se i vi s njima. Što kažu, kakvi su vaši dojmovi? Da, bio je to jedan lijepi susret koji je započeo u organizaciji Instituta Ivo Pilar, započeo u Zagrebu, nastavio se ovdje u Boki, točnije u Tivtu, gdje su, posebno me impresioniralo, evo to bih želio i podijeliti s vama. Naime, trojica studenata iz Zadra fakulteta povijesti govorili su upravo o tome identitetu hrvatskog čovjeka na ovim prostorima kao autohtonog naroda. Znači, ne nekoga koji je tek tu se našao slučajno, nego naroda koji je tu zaista živio i stvarao, gradio kulturu, gradio prijateljstvo sa svima onima koji su tu dolazili, s kojima su živjeli. I ta trojica studenata zaista su dali jedno lijepo ponajprije svjedočanstvo kao ljudi koji studiraju kao studenti, ali isto tako mi je bilo drago ih vidjeti, oni kao mladi ljudi, koliko su zavoljali Boku, odnosno koliko su zavoljali i prepoznali to bogatstvo hrvatskog čovjeka koji je tu ostavio svoje korijene, odnosno ostavio, obilježio svojim identitetom, obilježio ovaj prostor. Taj identitet, što je bio zapravo i naslov samoga događaja, odnosno skupa, evo za nas je vrlo važan sačuvati taj identitet. Već sam spomenuo, ovdje se ne govori samo o identitetu jednoga naroda, jedne nacije, u ovom slučaju hrvatskog naroda, nego isto tako govori se o identitetu kršćanstva, dakle kršćanskom identitetu, vjerničkom identitetu, gdje vidimo da to zapravo uvijek ide nekako zajedno. Zato govorimo da je i evropska kultura, evropska civilizacija utemeljena upravo na tom kršćanskom identitetu. I ovo naše vrijeme kao da se pomalo gubi i to je šteta i zato spomenuh mlade ljude, te studente koji su me baš razveselili, jer samo ako mi prenesemo te vrijednosti na mladež, na djecu, možemo reći da smo sigurni da će to živjeti, da će se nastaviti. Dakle, završetak po evo, zamolbi organizatora, završetak toga skupa znanstvenoga dogodio se u nedjelju u katedrali Svetog Tripuna, gdje smo imali svečanu svetu misu na kojoj su došli ovi sudionici, barem veći dio, gdje smo na neki način zahvalili Bogu i molili ga da nastavimo živjeti taj identitet, to jest da on bude prisutan u živim ljudima i po živim ljudima. Da kako kada čovjek prolazi Bokom, vidi zaista sve te znakove te jedne civilizacije i kulture, ali evo najvažnije je da taj identitet bude u srcima ljudi, da živi ljudi govore i svjedoče o tome. Evo zato jedan i poziv našim mladima, odnosno djeci, da se ne srame živjeti ono što se prepoznaje i u ovim zidovima i u kamenu, odnosno u građevini, kada se prolazi Bokom, posebno u tim crkvama koje su svjedoci jednoga vremena, ali isto tako magnet koji nas privlači i zove da živimo svoju vjeru i idemo hrabro naprijed u ljubavi sa svima onima s kojima se susrećemo. Da ovaj svijet, ne samo Boka, nego svako naše mjesto bude susretište gdje će se ljudi rado navraćati i živjeti u miru i ljubavi. Vaše biskupsko geslo je Bog je ljubav i upravo na ovom tragu izrečenoga, dakle o toj univerzalnosti katoličke crkve, poslanju kršćanstva, ste jednom prilikom i govorili o svome programu. Da,
Puno puta sam evo čuo to pitanje, koji je program novog kotorskog biskupa. Stoga sam imao nekako potrebu u svojoj nastupnoj propovjedi na danu stoličenja ovdje u katedrali reći upravo to, progovoriti o tome programu koji glasi ljubi Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom, a bližnjega svoga kao sebe samoga. Evo zaista to je jedan program koji ne može biti samo program za jednu godinu, nego je to program za cijelu vječnost. Program koji se ne veže za jedan mandat ili nekog lidera, u ovom slučaju i biskupa, ili nekog političara, gdje se obično vežu mandati i govori se stalno o mandatima nekim, ali ovo je program za vječnost. Znači, nešto što nas uvodi u vječnu radost i mir, ali isto tako nešto što je potrebno da dok čovjek živi na zemlji, da živi upravo taj jedan program. Evo, čini mi se da je to važno, a samo geslo sam uzeo evo nekako želeći povezati i svoje mladomisničko geslo koje je glasilo ljubavi tvojoj gospodine pjevaću do vijeka, dakle u središtu opet evanđelska ljubav, a s druge strane to je naš kršćanski identitet. Ljubav je identitet i program crkve. Program koji je Isus donio jer je sažeo sve zapovjedi upravo u ovu riječ ljubav. Evo nekako mi se učinilo da je to okosnica, da je to središte našega života, susretanja na zemlji, a stavio sam u grb i ne samo evo znakove hiro, to jest znakove koji označavaju samoga Krista, gospodina, njegovo ime, nego isto tako i Duha Svetoga koji nas vodi, koji nam daje darove najprije, obogaćuje nas, snaži da možemo živjeti tu ljubav i s druge strane majku nebesku zvijezdu mora koja nas morem života vodi kao ona koja je povjerovala, koja je prva rekla neka mi bude, iako nije sve razumjela. Evo tako i mi na početku, i ja priznam kao biskup na početku svoje službe, ne razumijem puno toga, ali evo, zato je važno predati se Duhu Božijemu, slušati onaj program Kristov i imati zagovornicu blaženu Djevicu Mariju, koja je pokazala, očitovala svoju vjeru svojim životom, svojim prihvaćanjem, možemo reći radosno pjevala o toj radosti i miru koji je osjetila u susretu s Bogom, a isto tako s druge strane evo imamo i blaženike i svece koji nas prate upravo na putu ostvarenja toga jednog programa i plana koji se zove ljubav Božja. Pa eto, u tom predanju želim da vodite vjernike koji su vam povjereni. Hvala vam najljepša, oče biskupe, na sudjelovanju u našoj emisiji. Svako dobro želim. Hvala i vama. Lijepi pozdrav vama u studiju, kao i svim dragim našim slušateljima koje pozivam. Dobrodošli u Boku, dobrodošli u Zaljev svetaca. Molimo jedni za druge, budimo jedno i zajedno. Hvala vam još jednom, a s nama je, dragi slušatelji, bio kotorski biskup Ivan Štironja. Ovaj razgovor zabilježio je Mario Komadina, a vodila ga je Milka Rozić. Ostanite i dalje uz valove našega radija.